Istinska radost rađa se iz duha ljubavi. Ne gledaj uvijek u zemlju, ne zaustavljaj se samo na tamnoj strani života, ne budi pesimista. Kao takav nećeš imati više nikakve volje za jelom, nećeš moći mirno spavati, bit ćeš potišten, blijed i bolestan. Gledaj i na sunčanu stranu života, budi optimista optimizam najčudesniji najjeftiniji vitamin za dug zdrav i sretan život za optimizam je potreban zdrav duh nipošto duh koji uvijek iznova postavlja pitanja šta će mi to kakva mi korist od toga otrov za unutrašnji mir je neprestalna jagma za novostima rafiniranim užicima za sve više igre i zabave Uživanje koje se privodi kraju s pražnjenjem boce, sa zatvaranjem zabavnog centra, s pogrešnim udarcem bilijarskog štapa, s velikom grajom, nije nikakva prava radost. Istinska radost leži mnogo dublje. Istinska radost rađa se iz duha ljubavi koji se poput plamena širi od srca srcu. Želim ti obilje tog duha da postaneš dionikom tog blaženstva.